U Osijeku traje uzbudljiva avantura svjetlom fenjera kroz prošlost. Riječ je o turističkom obilasku osječke barokne jezgre tvrđe. Marine, po čemu se taj obilazak razlikuje od ostalih? Pa po tome što su vodiči u kostimima, puno je glazbe, plesa, naravno uz puno priča i anegdota. Popularni koncept storytellinga sve je popularniji među turistima i posjetiteljima. Dakle, posjetitelji se iznenađuju svim osjetilima. Nikolina Baškarad i Miroslav Kern glume izmišljene likove, mlinaricu Eržiku i fenjerđiju i oni zapravo pričaju te priče. Puno je zapravo fenjera, svaki od posjetitelja ima fenjer u ruci dok šetaju i fenjeri imaju važno mjesto u ovome. Poznato je kako je Osijek dobio električnu javnu rasvjetu 1926. godine, a prije toga ona se palila i gasila ručno. Upravo je to bio zadatak fenjerđija. Ovo je primjerice jedan fenjer iz 1897. godine, švicarske proizvodnje. Tako posjetitelji iz mjeseca u mjesec doznaju vrlo važne informacije o životu u tadašnjoj tvrđi kao vojnoj utvrdi, generalu von Beckersu, pandurima, bečarini i još mnogo, mnogo toga. Ova najnovija tura krenula je ovdje sa Trga Svetog Trojstva prije nekih desetak minuta, a sljedeće su na rasporedu 15. i 22. ožujka, stoga dovoljno vremena za pripremu.